Osijek se vraća na međunarodnu mačevalačku scenu organizacijom novog izdanja Osječkog kupa koji se do sada pokazao vrlo važnim okupljalištem najboljih mačevalaca iz regije i svijeta. Novogodišnji peti kup grada Osijeka koji će se održati u dvorani Gradski vrt najavljen je dolazak više od 250 natjecatelja iz 17 zemalja Europe i svijeta. Nakon dvije godine neaktivnosti zbog pandemijskih razloga vraćamo se u punom sjaju. Nastojat ćemo ga održati po rasporedu jer imamo veliki problem što nakon otkaza pojedinih zemalja dolazi do iznenadnog obrata i ponovo nam se javljaju zemlje u većem broju nego što smo očekivali. Očekivali smo usporedbe radi napuniti dvoranu sa 8 pisti, sad je već na 15. Natjecanja će se održati u pet kategorija. U prvome je planu mač disciplina, ali su na programu i floret i sablja u veteranskoj kategoriji. Riječ je o turniru za međunarodne bodove, a posebnu važnost ima zbog Europskog kupa U14. Potporu u organizaciji daju grad Osijek i Osječko-baranjska županija. Jako smo ponosni da možemo biti partner našem mačevalačkom klubu Dmitar Zvonimir iz Osijeka, koji je perjanica mačevalačkog sporta u Osječko-baranjskoj županiji. Ovaj kup grada Osijeka, međunarodni turnir, je samo pokazatelj koliko, ne samo da su sportski uspješni, nego i organizacijski, i 17 zemalja u olimpijskom sportu dovesti u vrijeme i pandemije, ali isto tako i znamo kojih problema u Ukrajini. Nije jednostavno, ja im na ovome čestitam. Lijepo je vidjeti da nakon niza tih godina gdje se krenule od nule, gdje se traži prostor i sve ostalo, da se došlo do ove razine da se mogu ovako kvalitetna natjecanja održati. Još jednom čestitka i Osječko-baranjska županija i športska zajednica županije će i u buduće biti partner u realizaciji svih projekata mačevalačkog kluba, kao što je sudjelovala i u ovom dijelu. Iz Osječkog mačevalačkog kluba na kupu će nastupiti 33 natjecatelja. Program će trajati 2 dana, a svečano otvorenje je u subotu u 13 sati.